Pozdrav svima i dobrodošli na Domovinski štit, mjesto gdje zajedno analiziramo vojne teme. Ako vam se sviđa što radimo ovdje, ostavite like, komentirajte i pretplatite se. Krenimo u današnju temu. Europa se posljednjih godina pokazala kao interesantno tržište za suvremene samohodne bacače raketa s rastućom potražnjom i potaknutim promjenama u sigurnosnom okruženju. Dva glavna konkurenta koja se natječu za dominaciju na ovom polju su američki HIMARS i izraelski Pandan Pulse. Odnosno, utrka se vodi između dva globalna proizvođača Lockheed Martina i Elbit Systems. Zgodno je za spomenuti da kada je Izrael pokucao na vrata sa svojim samohodnim topničkim sistemom Atmos 2000, europski proizvođači oružja odgovorili su razvojem rješenja kao što su sustavi Archer 2, Cesar MK2 i RCH-155. No, kada su u pitanju samohodni višecjevni bacači raketa, tu stvari postaju malo kompleksnije. Izraelski višecjevni raketni sustav Pulse postao je u posljednje 2 godine značajan igrač na europskom tržištu, ističući se svojim mogućnostima i relativno povoljnom cijenom. Uz podršku partnerstva s njemačkom tvrtkom Krauss Maffei Wegmann, Elbit Systems nastoji prilagoditi ovaj sustav europskim standardima, razvijajući takozvani europski Pulse. Ovaj korak dodatno je pojačao prisutnost izraelskog sustava na kontinentu, privukavši interes nekoliko ključnih zemalja. Danska je u siječnju 2023. godine objavila odluku o nabavi 8 sustava Pulse, kao i topničkih sustava Atmos 2000, čime je ojačala svoju vojsku nakon što je sve svoje nove sustave Cesar 8x8 poslala Ukrajini. Zanimljivo je da je Danska odabrala izraelski Atmos 2000 umjesto francuskog Cezara, što je izazvalo kritike i optužbe za favoriziranje unutar obrane danskog ministarstva. Nizozemska je u ožujku iste godine slijedila danski primjer, odlučivši nabaviti 20 sustava Pulse za nešto više od $300 milijuna. Nizozemska je ranije koristila američke višecijevne raketne bacače M270, ali ih je povukla iz službe prije nekoliko godina. U ovom natječaju izraelski sustav nadmašio je američki HIMARS, dodatno potvrdivši svoju vrijednost na europskom tržištu. Također, Španjolska se pridružila ovom trendu narudžbom 16 sustava Pulse, uz gotovo 500 raketa različitih tipova, uključujući Akular, Extra i Predator Hawk, za ukupno $577 milijuna. Još veći odjek izazvala je odluka Njemačke da nabavi 5 sustava Pulse u sklopu nizozemskog programa, kao zamjenu za 5 sustava Mars 2, modernizirani M270, koje je poslala Ukrajini. Ovaj niz akcija postavio je Pulse kao ozbiljnog konkurenta američkom HIMARSu. To potvrđuje i nedavna objava o još jednoj europskoj zemlji koja je odlučila nabaviti ovaj sistem Pulse. Kako mnogi špekuliraju, moglo bi se raditi o Srbiji koja se odlučila za ovakvu nabavku kao protutežu hrvatskoj nabavci HIMARS sustava. S druge strane, američki Lockheed Martin u partnerstvu s njemačkim Rheinmetallom nastoji zadržati vodeću poziciju na tržištu samohodnih raketnih sustava, gdje njihov HIMARS uživa značajno povjerenje u Europi. Ipak, izraelski sustav Pulse, koji posljednjih mjeseci sve više privlači europske kupce, predstavlja ozbiljnu prijetnju toj dominaciji. Lockheed Martin je reagirao odlučno, blokirajući mogućnost korištenja svojih GMLRS raketa na izraelskim platformama, što je jasan primjer kako se natjecanje ne odvija samo na polju tehnologije, već i u strateškoj kontroli resursa. Kako bi odgovorili na ovaj izazov, Lockheed Martin i Rheinmetall udružili su snage u razvoju Euro-HIMARS-a, europske verzije američkog sustava, s planovima za proizvodnju u Njemačkoj. Paralelno s tim, njemački KNDS Deutschland sklopio je suradnju s izraelskim Elbit Systemsom radi razvoja europske varijante sustava Pulse. Ovakva partnerstva česta su u njemačkoj obrambenoj industriji, koja preferira inozemne suradnje za zajednički razvoj europskih verzija vojne opreme, iako se osnova tehnologije često zadržava iz originalnih sustava. Sličan obrazac suradnje viđen je u razvoju protutenkovskog sustava Spike
između njemačkog Dihla i Rheinmetalla te izraelskog Rafaela, kao i u projektima poput aktivno obrambenog sustava Trophy i antibalističkog sustava Arrow-Try. Ovi proizvodi, iako promovirani pod europskim imenima, u velikoj mjeri oslanjaju se na izvorne tehnologije. Dok je Lockheed Martin prešutno tolerirao odluke Danske, Nizozemske i Španjolske da se okrenu izraelskom pulsu, njemačka potencijalna nabava ovog sustava za Bundeswehr izazvala je odlučne korake Amerike. Integracija raketa GMLRS, koje trenutno opremaju sustave M270 i Mars 2, u izraelskom pulsu bila je ključna prednost za izraelsku ponudu. Međutim, Lockheed Martin i Rheinmetall kategorički su se usprotivili takvom scenariju, čime su dodatno otežali poziciju Elbita na europskom tržištu. Vrijeme je natjecanje između ovih sustava postalo još izraženije, a dinamika europskog tržišta višecijevnih raketnih sustava sve je složenija. Na sajmu Eurosatori istaknuto je kako obitelj streljačkih MLRS iz američkog Lockheed Martina neće biti kompatibilna s izraelskim sustavom Pulse. Ova izjava jasno ukazuje na ograničenja koja bi se pojavila ako bi Njemačka odlučila nabaviti izraelski sustav, jer je s vremenom izgubila pristup američkim raketama koje čine temelj njezinih postojećih kapaciteta višestrukih raketnih bacača. Bundeswehr ne bi mogao koristiti postojeće zalihe GMLRS raketa, čak ni privremeno, što bi značilo ozbiljan logistički i strateški problem za njemačku obranu. Također, oslanjanje na opskrbu iz izraelske obrambene industrije moglo bi biti nepredvidivo, s obzirom na prethodna ograničenja Izraela, poput zabrane ponovnog izvoza raketa Spike prema Ukrajini. Za Njemačku, koja teži ključnoj poziciji europskog obrambenog aktera unutar NATO-a, ovi rizici postaju dodatno značajni. Ovisnost o opskrbi izvan NATO-a, poput onih iz Izraela, mogla bi ozbiljno ugroziti strateške interese zemlje, posebno u kontekstu rastuće nesigurnosti u Europi. Lockheed Martin i Rheinmetall dodatno su iskoristili ovu situaciju, predviđajući kako bi odabir izraelskog sustava mogao dovesti Njemačku u nepoželjnu poziciju, ne samo tehnički i logistički, već i geopolitički. Rheinmetall je također kritizirao općenite tvrdnje o univerzalnoj kompatibilnosti raketa, ističući kako takve tvrdnje često nisu utemeljene te vode do fragmentacije obrambenih ulaganja. Istaknuta je i činjenica da se izraelski sustavi nisu aktivno pokazali na ukrajinskom bojnom polju zbog restrikcija koje je Izrael nametnuo u vezi s izvozom vojne opreme. Time je dodatno oslabljena pozicija izraelskog pulsa u pregovorima s europskim zemljama. Uz tehničke aspekte, rasprava se proširila i na šire geopolitičke implikacije. Primjerice, upozoreno je kako bi ovisnost o sustavima iz zemalja poput Izraela ili Južne Koreje mogla biti problematična u slučaju političkih ili sigurnosnih kriza u tim regijama. Takve prepreke mogle bi zakomplicirati isporuku raketa i sustava u kritičnim trenucima. Situacija u Južnoj Koreji, koja surađuje s Poljskom na razvoju sustava Chunmoo, poslužila je kao primjer potencijalnih izazova. Sukob na Korejskom poluotoku mogao bi otežati logističku podršku ili čak ugroziti sigurnost transporta u slučaju globalne krize. Tako da pokreće se važno pitanje za europske zemlje. Koliko se mudro oslanjati na proizvođače izvan NATO-a, čak i ako nude povoljnije cijene i brže rokove isporuke? U sve nestabilnijem globalnom sigurnosnom okruženju, troškovna učinkovitost takvih rješenja može se brzo pokazati kao pogrešna strategija u usporedbi s dugoročnom sigurnošću koju nude domaći ili američki sustavi, unutar NATO okvira i bez rizika od vanjskih političkih utjecaja. A što je s nama? Da bismo razumjeli situaciju, moramo se vratiti u 2015. godinu, kada je Hrvatska iskazala interes za nabavu sustava Multiple Launch Rocket System M270. Ta je inicijativa izazvala značajno negodovanje Beograda, posebno Aleksandra Vučića i njegovih pristaša, koji su svoje neslaganje jasno artikulirali i prema Washingtonu. To je, među ostalim, jedan od razloga zašto su tadašnje Sjedinjene Američke Države
obustavile mogućnost ustupanja tog sustava Hrvatskoj. Treba reći da srbijanska politika u ovom kontekstu nije bila ključni faktor. Stvarni razlog ležao je u nastojanjima Zapada da očuva stabilnost u regiji, čak i na račun interesa svojih partnera. Srbija je to pokušala iskoristiti razvojem vlastitih projekata, uključujući platforme i rakete s dometom usporedivim s onim koji bi Hrvatska mogla dobiti u slučaju američke isporuke. Prije svega, treba istaknuti modularni višecijevni raketni sustav Šumadija, kao i rakete Jerina 1 i Jerina 2. U njihov razvoj uložena su znatna financijska sredstva, što nije iznenađujuće s obzirom na ambicije srbijanske politike. Cilj je bio demonstrirati sposobnost izgradnje moćnog strateškog oružja kroz vlastite kapacitete, s namjerom da nadmaši sve što su Hrvatska i ostale zemlje bivše Jugoslavije do tada imale. No danas, s vremenskim odmakom i u svjetlu činjenice da je Srbija značajno investirala u nabavu izraelskog sustava Puls, koji je uključivao i do 20 lansera za određene zemlje koje su ponudile približno taj iznos novca, otvara se pitanje daljnjeg smisla ulaganja u domaću proizvodnju. Nakon takvog poteza i kupovine naprednog sustava Puls, koji u potpunosti zadovoljava njihove strateške potrebe, malo tko i dalje vjeruje u opravdanost daljnjih ulaganja u vlastite projekte. S druge strane, Hrvatska je godinama stagnirala kada je riječ o modernizaciji svojih raketno-topničkih sustava sve do ove godine, kada je prvi put objavljeno da je dogovorena kupovina američkih HIMARS sustava. Taj je sporazum u konačnici odobrio i američki senat. Prema najavama, ugovor bi trebao biti potpisan do kraja godine, najvjerojatnije u američkoj ambasadi, uz sudjelovanje ministra Anušića, ambasadorice Natalie Reyes i drugih predstavnika. Potpisivanje ugovora koje se očekuje ovih dana označit će značajan iskorak za naše oružane snage, otvarajući novu dimenziju u području raketne artiljerije. S pravom se možemo zapitati što je dovelo do promjene u američkom pristupu i odluke da odobri prodaju HIMARS sustava Hrvatskoj. Postoje dva ključna razloga, a niti jedan nije povezan s činjenicom da je Biden zamijenio Trumpa. Prvi razlog leži u tome što je Srbija tijekom posljednjih godina znatno napredovala u modernizaciji svog naoružanja, više nego bilo koja druga država bivše Jugoslavije. Nabavljala je opremu iz različitih izvora, Rusije, Kine, Francuske i još nekih zemalja, stvarajući raznovrstan arsenal koji na papiru djeluje interesantno za naše regionalne prilike. U takvom kontekstu postalo je jasno da je Srbija u vojnom smislu značajno ispred Hrvatske, čime su se istrošili raniji argumenti Beograda da bi nabava američkih raketnih sustava narušila ravnotežu snaga u regiji. Drugi razlog povezan je s globalnim i političkim promjenama, uključujući sigurnosne izazove u svijetu. U Europi je francuski predsjednik Emmanuel Macron u više navrata pokušao promovirati ideju europskih obrambenih snaga, što je očekivano naišlo na podijeljena mišljenja među europskim zemljama. Međutim, to je u ovom kontekstu manje važno. Za nas je puno zanimljiviji francuski angažman u regiji. Posljednjih godina jasno je da se francuski utjecaj na ovim prostorima širi. Francuska pokušava uspostaviti vlastitu viziju stabilnosti u regiji kroz prodaju svojih vojnih sustava i političko jačanje odnosa s državama ovog područja. To je jedan od ključnih razloga zašto je Amerika, kao naš glavni strateški partner, odobrila isporuku HIMARS sustava. Iako je Francuska važna članica NATO-a, Sjedinjene države nastoje očuvati svoju dominaciju i ne gledaju blagonaklono na samostalne poteze drugih saveznika, pogotovo na osjetljivim područjima poput ovog. Ova regija, koja bi u budućnosti mogla postati potencijalno problematična, primjerice u slučaju ruskih pokušaja destabilizacije, zahtijeva pažljivo upravljanje. Nabavka HIMARS-a zato nije samo korak prema modernizaciji naše vojske, već i dodatno učvršćivanje partnerstva s našim najvažnijim saveznikom. Ovo je važna činjenica, jer zemlje koje isporučuju oružje od strateške važnosti često imaju značajan utjecaj na odnose u regiji u kojoj se to oružje koristi. Upravo zbog toga,
SAD inzistira na održavanju svoje prisutnosti, sprječavajući da se treće strane, poput Francuske, pokušaju uključiti i voditi dvostruku igru. Zašto ne francuska opcija? Prvo, zanimljivo je i pomalo neobično da se Hrvatska odlučila za Francusku kao strateškog partnera u Europi. Povijest odnosa između naših zemalja nije takva da bi ukazivala na dugoročnije ili čvršće partnerstvo koje bi opravdalo takvu odluku. No, taj dio možemo ostaviti po strani i usredotočiti se na važnije aspekte. Naime, Srbija je već ranije ugovorila nabavu sustava Mistral 3 za svoje protuzračne obrambene potrebe, upravo od Francuske. Osim toga, važno je spomenuti i Thalesove radarske sustave kratkog, srednjeg i dugog dometa koje je Srbija kupila. Posebnu pažnju privukla je vijest iz prije 2 godine o nabavi radara Groundmaster GM200 i GM400. Riječ je o trodimenzionalnim nadzornim radarima koji rade u S-opsegu, s mogućnošću detekcije ciljeva na udaljenostima između 250 i 470 km. Najnovija kupovina uključuje radar Ground Smarter GS40, taktički višenamjenski radar malog dometa. Prema dostupnim informacijama, ovaj radar bit će povezan s PASARS sustavom. I na kraju, Srbija je nedavno kupila borbene avione Rafale u najnovijoj verziji F4R. Prirodno se nameće pitanje kako je moguće da tako napredna tehnologija dospije u ruke zemlje koja nije članica Europske unije niti NATO saveza. Čak i ako zanemarimo činjenicu da je danas gotovo sve na prodaju, ako imate dovoljno novca, Francuska je, čini se, spremna prodati svoju opremu gotovo svakome. Ipak ostaje pitanje kome prodaju. Zemlji koja istovremeno održava bliske odnose s Rusijom i Kinom. S obzirom na to da je Srbija već nabavila sustav kratkog dometa Mistral 3, napredne radare od Thalesa te sada i višenamjenske borbene avione Rafale, logičan je nastavak daljnjeg opremanja nekim od francuskih protuzračnih sustava. Time bi se omogućila integracija svih tih sustava u jedinstvenu cjelinu za što učinkovitije djelovanje. Ali, i mi smo nabavili Rafale i sustav protuzračne obrane Mistral 3, što otvara pitanje isplativosti nabave još nekog od francuskih PZO sustava. O tome se spekuliralo prije nekoliko godina, kada je ministar Banožić u javnosti tek naznačio mogućnost takve opcije. Ovakva situacija savršeno oslikava francusku politiku širenja utjecaja u regiji. Francuska kroz prodaju svoje vojne opreme nastoji ojačati svoj položaj na ovim prostorima, ali to je upravo ono na što Hrvatska ne bi smjela olako pristati. Prvo treba reći nekoliko stvari. Rafale je bez sumnje izvrstan višenamjenski borbeni zrakoplov i među ponuđenim opcijama bio je najbolji izbor. To nije sporno. Ali, u tadašnjim okolnostima i pristupu procesu nabave višenamjenskog borbenog zrakoplova, Rafale je praktički bio jedini realni kandidat s ozbiljnim šansama za uspjeh. Jedan konkurentski model bio je zastario i preskup za obnovu resursa, drugi je nudio premalo u odnosu na uložen novac, dok je američki F-16, zbog preseljenja proizvodnih pogona iz Fort Wortha u Teksasu u Greenville u Južnoj Karolini, predstavljao opciju s predugim rokom čekanja. Prve isporuke u tom slučaju Hrvatska ne bi mogla očekivati prije 2027. godine, a vrlo vjerojatno ni tada. Međutim, pravo pitanje je jesu li Hrvatska i njezini pregovarači trebali, umjesto organizacije prvog neuspješnog natječaja, a zatim i drugog, zatražiti direktnu ponudu za polovne borbene zrakoplove od Sjedinjenih Država, ili još razumnije, jesu li trebali u ranoj fazi razmotriti nabavu školskih borbenih zrakoplova, poput onih iz Južne Koreje. Takva varijanta značila bi Hrvatskoj da ublaži pritisak zbog isteka resursa na postojećim migovima, dok bi istovremeno dobila suvremene platforme koje bi mogle zadovoljiti većinu potreba. Uz to, bez žurbe i financijskog pritiska, Hrvatska bi s nekoliko godina odmaka imala slobodu da, u povoljnijim uvjetima, donese odluku o nabavi naprednijeg borbenog zrakoplova poput F-35. Nažalost, ta odluka je sada iza nas i povratka nema. Što se tiče francuskih PZO sustava, oni svakako nude zanimljiva i tehnološki napredna rješenja. Međutim, Hrvatska ne smije dozvoliti da se sve ključne odluke i strateški fokus
usmjere isključivo prema Francuskoj. Razmatranje nabave određenih sustava da, ali ne smijemo staviti sva jaja u istu košaru. Diverzifikacija u obrambenom sektoru važna je za dugoročnu sigurnost i stratešku neovisnost. Ako Hrvatska izabere francusku opciju za PZO sustav, to bi moglo dovesti do situacije u kojoj će, ako i Srbija odabere iste francuske sustave, prednost imati upravo ona. Naime, iako će obje zemlje koristiti istu tehnologiju, Srbija će imati prednost u tome što je već upoznata s punim mogućnostima tih sustava, uključujući njihove slabosti i nedostatke. U takvom slučaju, zemlja koja posjeduje isti sustav, ali koja je već imala iskustva s njim, svakako mogu lakše iskoristiti njegove slabosti u borbenim uvjetima. Takvo poznavanje sustava je presudno u sukobima, jer pruža prednost u taktičkom planiranju i upotrebi opreme. Dodatno, Srbija uz francuske sustave posjeduje i kineske, kao i neke ruske, čime značajno diverzificira svoje sposobnosti u području protuzračne obrane. Još jedna ključna činjenica, Aleksandar Vučić, ulaganjem milijardi eura u skupu francusku opremu, nije samo osigurao naprednu tehniku, nego i političku podršku. Time je zapravo stekao zemlju koja će lobirati za interese Srbije unutar Europske unije, što mu daje dodatnu prednost na političkoj sceni. S obzirom na sve što smo prethodno razmotrili, vrijeme je da brzo prokomentiramo vijest da je jedna europska zemlja nabavila izraelski Puls sustav. Kao što sam već spomenuo, većina domaćih medija špekulira da se radi o Srbiji, spominjući kako su uz Puls sustav kupljeni i Hermes dronovi. Ako je zaista riječ o Srbiji, onda ta nabavka potvrđuje izjavu Aleksandra Vučića da će Srbija nabaviti sustave koji su, kako on kaže, bolji i u većem broju od onoga što će nabaviti Hrvatska. Naravno, u ovom trenutku nije smisleno upuštati se u detaljnu usporedbu između ta dva sustava, jer nije poznato jesu li stvarno oni nabavili Puls sustav, niti koja je dodatna oprema, uključujući rakete, koja ide uz njega. Stoga, usporedba performansi i mogućnosti tih platformi trenutno nema smisla. Jedino što se može reći je da je Puls sustav doista izuzetno svestran i priuštiviji od HIMARS-a, a oba sustava imaju svoje prednosti i nedostatke. Konačna usporedba bit će moguća tek kada budemo znali točne količine raketa i njihov domet koji će biti uključeni u nabavku. Do tada, sve ostale karakteristike tih sustava manje su relevantne za ocjenu njihove stvarne učinkovitosti u praksi. Ono što je za nas zaista ključno pitanje jest što je najbolje rješenje. Odgovor je jasan. HIMARS. To je pouzdan, dokazano učinkovit sustav koji nudi sigurnost i logističku stabilnost za budućnost. Upravo to je ono što je Hrvatskoj bilo potrebno. Trenutna ograničenja u pogledu dometa raketa mogu se promijeniti ovisno o situaciji u regiji. Sjetimo se kako Ukrajina, kad je prvi put dobila HIMARS sustave, nije imala rakete dugog dometa, a uspjela je nanijeti značajnu štetu neprijatelju. Hrvatska je, s druge strane, dobila jamstva od američkih dužnosnika da će, ako bude potrebno, dobiti rakete većeg dometa. To je ono što treba planirati u budućnosti i što je prioritet kada je riječ o ovoj nabavci. Naravno, sve će ovisiti i o tome što Izrael isporuči Srbiji, a tada će se postaviti pitanje dometa raketa i u tom kontekstu. Međutim, stvarni izazov bit će kontinuirano dokupljivanje raketa za ove sustave, kao i postupna zamjena postojećih višenamjenskih raketnih sustava, poput Vulkana, s novim HIMARS sustavima. Sve u svemu, Hrvatska mora održavati ravnotežu u ostvarivanju svojih potreba kroz vlastitu proizvodnju, nabavu opreme od strateških partnera i izbjegavati previše oslanjanje na partnere koji imaju skrivene političke ili ekonomske interese. To je sve za danas. Ako vam se svidjelo, ostavite like, komentirajte i pretplatite se za još analiza i tema. Do sljedećeg puta, ostanite snažni i budni.